Vijećnici su prihvatili rebalans budžeta općine za ovu godinu. Uglavnom, promjene u budžetu su se ticale grantova i pristiglih donacija. Prihvatanjem budžeta općine za 2020. godinu i odluke o njegovom izvršenju ispunjeni su svi uslovi da se i u narednoj godini sve aktivnosti na području općine odvijaju planiranom dinamikom. Znači, usvojen je rebalans budžeta po predviđenim, znači prihod je bio 3 miliona i 200, rasodi su bili 2 miliona i 900, razlika je oko 300 hiljada u suficitu i to je preneseno u budžet za ovu godinu, tako da smo usvojili i budžet za ovu, odnosno narednu godinu 2020. koji bi trebao da iznosi oko 3 miliona 941 hiljada. Karakteristika ovog budžeta možda da izdvojimo je da imamo izvjesno povećanje direktnih i indirektnih poreza, što govori o nekakvom ipak pozitivnom razvoju u ovoj našoj općini i imamo negdje predviđene oko 1.200.000 za kapitalna izdvajanja koja su svakako predviđene da se dobiju sa viših nivoa vlasti. Mi se nadamo da će oni biti dostatna našoj općini, tako da smo mi poboljšali svoju svakako infrastrukturu i druge nekakve aktivnosti na ovoj našoj općini. Možda još da spomenem da je bitno da smo usvojili odluku o promjeni prekategorisanju puta između naše općine i Lukavice, odnosno Lukavice rijeke. Usvojena je odluka o uspostavljanju i održavanju vodozaštitnih zona oko izvorišta vode za piće u mjesnim zajednicama Velika Brjesnica i Klokotnica. Prihvaćena je odluka o agrotehničkim mjerama zaštite i korištenja poljoprivrednog zemljišta. Prihvaćena je odluka o pokretanju procedure izgradnje parkinga ispred Doma zdravlja. Imenovani su članovi nadzornog odbora komunalnog preduzeća Čisto i upravnog odbora Centra za socijalni rad. Prihvaćeni su programi rada za 2020. godinu općinskog vijeća i načelnika općine. Prihvaćen je izvještaj o ostvarenju godišnjeg plana implementacije strategije integriranog razvoja općine za 2018. godinu.